U komušini i na brdu Konđelu, najvećim gospinom svetištu Vrbosanske nadbiskupije, 15. kolovo za svećano je proslavljena svetkovina uznesenja Blažene Djevice Marije. Misu je predvodio pomoćni biskup Vrbosanski monsignor Pero Sudar u koncelebraciji 15. svećanika. Od ranih jutarnjih sati veliki broj hodočasnika slijevao se u komušinu kod Teslića gdje su mogli pristupiti sakramentu ispovjedi. Potom su započeli uvodni obredi, te je uslijedila procesija s gospinom slikom do brda Konđilo. Na početku misnog slavlja nazočnjima je riječi pozdrava i dobrodošlice uputio župnik i čuvar svetišta, prečasni Boris Salapić, dekan Usorskog dekanata. Nakon navještenog evanđelja, monsignor Sudar uputio je prigodnu propovijed. Crkva od početka vjeruje i navješta da se na majci Isusovoj ispunilo ono zapravo za čim teži svako ljudsko srce. I ono što Bog koji voli čovjeka i njegovo srce želi dati, želi darovati. A to je punina i vječnost života. Na kraju misije nazočnjima je zahvalio župnik Salapić, a posebice zboru župe svetog Ivana Krstitelja iz Jelaha, koji je svojim pjevanjem uveličao svečano misno slavlje. Po završetku misije vjernici su se u procesi s gospinom slikom uputili župnoj crkvi gdje je uslijedilo pučko veselje. Spomenimo kako je već tradicionalnu misu u očnicu 14. kolovoza ispred Komušanske crkve uz sudjelovanje velikog broja vjernika predvodio Vinko Kardinal Puljić, vrbosanski nadbiskup i metropolita.